Ne smijete reći da nije ukusno, jer vjerujem da bi vas i ova publika, ali i ova ekipa koja evo malo se protegla kroz ovih 6-7 sova i zamata ove metre, već prije smo rekli 8 metara, sad smo već i te... To moramo ovako mi delati. Prvi put da uopće sudjelujete u ovom procesu izrade suplementarnih proizvoda. Što su to su digitalni nomadi? Evo možda i nekako uvedemo u ovu priču, direktore za turističke zajednice Istre zajednice Europe, onda jedan novi žargon u turističkom kontekstu, digitalni nomadi, to su i zašto su danas. Yes, we have done already. Last night, by Gekonova, we had some issues in Croatia. How can you describe it? I think it has an incredible flavor, it's very rich, and it's got a really unique style, so I think it's something very special about this region. So why? Pratiti, ali kasnije ćemo nam još jedan put objasniti. Možete nam kažete koliko je ova dužina? Što smo sve stavili? Kako ćete izračunati koliko je na kraju dugačka? Samo zbrojište, poza dva. Preko 200 kg mesa i uvijek smo napravili smjesu jednu od našeg pogona za preradu. Sveti Petar vam ima 6 registriranih pogona za preradu suhomesnatih proizvoda na 1000 stanovnika. Čavan je svojevrsni. Ništa bez putnog oka načelnika općine Sveti Petar u Šumi, Mario Bratulić, ujedno nam je on uz Dubravka Viduća bio i predsjednik, odnosno Mario predsjednik Viduć, podpredsjednik ocjenjivanja na drugim danima istarskih, odnosno hrvatskih salama i kobasica, održanima prije 15 dana prvoj kući od kobasic, gdje je pristiglo 94 uzoraka salama i kobasica iz cijele Hrvatske, a našu Istru, ali u Svetom Petru ima ipak više kobasica nego dana, jer 6 je registriranih proizvođača, nema gotovo u vidjeti koje i dan danas u svom proizvodnju.